Sezona skijanja lagano se zahuktava, a i najave za 10. VIP snježnu kraljicu sve su bolje. Stigli su željeni minusi, pao je i snijeg, a staza se pegla do savršenstva kako bi najbolja svjetska skijaška elita uživala u jednoj od najatraktivnijih utrka. Naši dečki i cure u sastavu kakvom jesu jedva čekaju. Forma nekih tempira se baš za Sljeme, a Mate Vidović i hit ovog dijela prvenstva Filip Zupčić odrađuju posljednje suhe treninge prije utrke sezone. Pa, najviše volim veleslalom, to mi je najdraža disciplina. Evo, u njoj sam i uspio napraviti rezultat najbolji. Veleslalom je jednako tako i najteža disciplina po meni. Mislim, najkompleksnija za naučiti dobro skijat, spusti je najopasnija, to se zna. Ali proteklih godina mi je čak slalom išao najbolje. Najbolji rezultat je samo slalom postizao. Pa mislim, znalo se događa, spamtimo na Ivici rezultat kad je pobjedio sa brojem 64. I znali su isto, mislim, prošle godine Karlo Janka, koji je doduše već etablirani skijaš, osvajao je kristalni globus, je isto tako sa brojem 67, ja mislim, u Americi došao čak na, isto u top 10 sigurno, možda čak i na postolje. Ono što je napravilo razliku, što je napravio veliki rezultat, je to što smo radili na tome da razvijemo mišnu izdržljivost. Znači, različite kombinacije vježbe sa tipa 400 metara trči, pa napravi 30 skokova na sandu, pa bacanje medicinke 30 puta, je to ponovio nekoliko puta i prilikom toga je cijelo vrijeme na visokom pulsu, a treba zadržati koncentraciju, razvija ujedno i snagu, znači razvija izdržljivost. I to se pokazalo da kad je ušao u cilj, svi su bili mrtvi umorni, on je ušao, digao ruke, bio odmoran. I to je napravilo razliku, a to je njemu trebalo pošto starta sa visokim startnim brojem. Nisu uvjeti idealni, tako da mu to pomaže. Još jedan naš mladi skijaš obično starta sa visokim startnim brojem. A hoće li pronaći svoje mjesto na ski karti onih najboljih, ubrzo ćemo saznati. Jer svakodnevan predan rad, doslovno rudarenje i želja za uspjehom jednom će i Mateju otvoriti vrata. Pa nemam, moram priznati da nemam rezultatskih ciljeva. Bitno mi je da sam zdrav, da radim dobro i onda vjerujem da će i rezultati doći. Ako ja dam sve od sebe, a trebam strpljivo raditi, marljivo i čekati. Ja vjerujem da će rezultat doći. Pa da, to je skijanje sport u kojem si izvan kuće otprilike 200 dana godišnje, nekih 180-170 dana skijaških, koji ulaže stvarno puno truda tijekom cijelog ljeta, zime, jeseni, znači cijelu godinu se treba biti top, ono, 100% unutra, jedino se tak može uspjeti. Pa mislim da li ga svjesno kopira, ne znam, možda da, možda ne, ali jako puno treniramo, tako da sigurno da Ivici način skijanja utječe ne samo na Filipa nego i na druge dečke u našoj reprezentaciji, jer cijelo ljeto i jesen to vedemo manje više zajedno. A zajedno će na Sljemenu već ovih dana probati stazu, a onda i utrku od koje svi puno očekujemo. Bez puno pritiska na ove mladiće, više s naglaskom na starije, Ivicu i možda Natka. Pa neka nas onda iznenade baš ova dvojica na njihovom Sljemenu, koje će vjerovatno opet biti na najvišem mogućem nivou. Ja očekujem da će biti sve spremno, ljudi uvijek gore daju sve od sebe. VIP snježna kraljica je uvijek vrhunski pripremljena i očekujem da će tako i ove godine biti. Ako će im vrijeme dozvoliti, ja sam siguran da će trka biti, da će se trka održati. Da, ipak je to jedna posebna utrka, stvarno su navijači najbolji gore, jer zna se da su naši navijači najbolji. I mislim, ja to ne gledam da ljudi nešto očekuju od mene, mislim, mene uopće ne interesira šta sa strane ljudi govore. Ja se volim isključiti sveg tog i pokazati što znam i odskijati se najbolje. Vidimo se na Sljemenu. Svi volimo kad se dobro praši, kad za Sljemena jure najbolji skijaši. Cijeli svijet nek čuje tisuće zvona, jer svjetski kup je kod nas doma. Sa sjevera i juga dođite svi i navijajte na VIP snježnoj kraljici. 4. i 6. siječnja dođite na Sljeme i navijajte na sav glas. Generalni sponsor VIP snježne kraljice, VIP.